također obratio vama novinarima, preko vas, prije svega svim vašim gledateljima, čitateljima. Htio bih se zahvaliti ovim prilikom, znači, gradu Beogradu na velikom srcu koje mi je dao. Bez obzira što je moj sin tu završio ovozemaljski život, srce koje mi je Beograd dao i građani Beograda i cijele Srbije mi je jako pomoglo da kroz ovih 139 dana osjetim ljudsku ljubav, ljudsku brigu, suosjećanje i sve ono što čovjeku u takvim trenucima treba. Također bih se zahvalio Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije koje je napravio ogroman posao, nevjerovatan posao i koji u svakom mom kontaktu s njima bio prije svega ljudski kontakt, a onda vrlo profesionalan i onako kakav mi je trebao da kroz ovo razdoblje prođen, a da saznam ipak detalje koji su u istrazi dolazili na vidjelo. Još jednom hvala svakom policajcu, načelniku i svima onima koji su sudjelovali u tome. Zahvalio bih se također i Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Hrvatske, koji je također odradilo posao koji je zahtijevalo Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije. Oni su također napravili veliki posao i hvala im na tome. Hvala i Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine koji je jednom dijelu sudjelovao na početku istrazi. Hvala svima vama novinarima, snimateljima, vašim redakcijama, svakoj posebno. Mislim da ste pokazali da ste ljudi i da u ovako teškim situacijama ipak znate razliku između vijesti i boli koja može ta vijest uzročiti svakom čovjeku koji se u njoj nalazi. Hvala mojim svećenicima Katoličke crkve, ali isto tako hvala, veliko hvala Patrijarhu Srpske pravoslavne crkve Porfiriju, koje očekujem da će doći sada, sa svojim episkopima, vladikama, i sa svim vjernicima Srpske pravoslavne crkve koji su sudjelovali u molitvi za Mateja otvorenog srca i vapaje prema nebu. Hvala svakom čovjeku u Beogradu, bez obzira bio vjernik ili ne, što je bio uz mene na bilo koji način, zazivajući da mi Bog da snage da ovo izdrži. Došli smo do kraja, danas odlazim sa svojim sinom kući, okrećen jednu novu stranicu moga života koja će biti prožeta sjećanjima iz Beograda, tugo neizmjerno mojim križom na leđima, ali mislim da ću biti bolji čovjek. Nakon svega ovoga mislim da ću biti bolji čovjek. Mislim da ćemo svi biti bolji ljudi i da Božji poziv Mateju da ide gore ima neko dublje značenje. Što to znači, meni to nije sada jasno, ali nadam se da ću to saznati do kraja, dok budem mogao o tome razmišljati. Eto, još jednom hvala. Uprostite na zamolbi da shvatite moju bol i da se suzdržite od snimanja. Mislim da shvaćate kako se situacija radi i ja vam se još jednom na svemu tome zahvaljujem. Sina ćete pokopati u krugu obitelji, tako zapali. Zbog velikog interesa, želja mi je da u tom trenutku budemo svi mirni i na neki način što bliže Mateju i zamolio sam sve da koji žele, kojima je to želja, da se u svome srcu oprosti od Mateja, a moja obitelj sa mojim uskim krugom prijatelja će se oprostiti s Mateom na ispred njegovog groba. Eto, hvala. Može li u Splitu možda isto biti organiziran neki oblik oproštaja? Ne.
Ovo je ne, to. Ovo je opuštaj i u Splitu ćemo imati sahranu koja je po ritualu katoličke crkve i tako će biti i to je to. Hvala vam još jednom na svemu.